Dakle, dragi moji youtuberi, prepoznajete gdje sam. Naravno, vratili smo se u Zagreb na Jarun, išli smo malo pecati. I baš nije nešto grizlo, ali jednu smo ribicu uspjeli uhvatiti. Sad ću vam je pokazati. Mate će sigurno prepoznati, vjerojatno je Petra, koja je to riba. To je riba bas, bravo. Eto, toliko od ribića broj 2. Vidimo se, bok!